Neće biti baš lagano se koncentrirati, Željko, na ovu utakmicu protiv Furije. Pa sigurno da te ovakva situacija u određenom trenutku destabilizira, ali mislim da su svi skupa dovoljno pametni, da imaju dovoljno snage, motiva imaju i da će zapravo napraviti jedan štit oko sebe i da će napraviti ono što je najviše moguće. Međutim, da je situacija zahtjevna s aspekta da nam dolaze Španjolci i da smo imali 2-0 u rukama koje smo na kraju ovoga prosuli. Priča je sad zahtjevnija, ali vjerujem da možemo izaći jači iz cijele ove priče. Je li na neki način možda Čačić malo kompromitirao svoje odluke nakon vrhunskog izvedbe protiv Turske u ovoj utakmici protiv Češke? Gledajte, da ne idemo sad previše u širinu jer smo se previše bavili ovim temama. Ja sam jutro kad smo rekli jer se cijela ta situacija oko Čačića, oko tih nekakvih izmjena, namjerno sam išao pogledati od izlaska Luke Modrića. Znači, ne trebamo pričati utakmicu još jednom, ne trebamo pričati šta znači Luka Modrić za momčad i da momčad s njim ima jednu drugu dimenziju. Ja ne vidim Kovačića u ovoj utakmici lošim. Znači, mi smo dobili dva gola iz ubačaja Rosickog, gdje smo izgubili duel u zraku i gdje je Kalinić mogao bolje reagirati i drugi gol na Subašić, krivo govorim, ispričavam se, i drugi gol na dugu loptu gdje je lopta odigrana rukom. Ali dobro, to je sastavni dio nogometa, Željko. Apsolutno, a isto tako možemo reći za sve ove nekakve prije utakmice u 90. Možemo samo reći, Perišić je probio tamo pa je zabio lijevom, to se zabije jedno u 15, pa on zabija, to je normalno. Mi smo imali 18-19 šuteva po golu, 11-1 ili 2 u kornerima, apsolutno dominaciju. Po meni, znači moje, kako sam vidio, zadnjih par minuta što je napravljeno protiv Turske, gdje je Šifo ušao baš da spriječi tu igru dugih lopti i gdje smo imali tri jaka igrača u zraku, možda se moglo zadnjih 10 minuta kad je onaj prekid nastupio. Jasno. U 2-1, možda se moglo ići jer smo znali ovi suveli napadače koji su visoki, koji su jaki u zraku.